Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Pred vama je novo izdanje emisije Tura kulture. Kulturna scena u Zagrebu, ali i u okolici, oživljena je brojnim kulturnim događanjima, stoga ne propustite pogledati. Donacija Fondacije Murtić Muzeju za umjetnost i obrt. Izložba Između dvaju čekanja. Predstavljamo umjetnicu Jelenu Sedak. A u intervju tjedna razgovaramo s kustosicom Vesnom Vukelić. Muzej za umjetnost i obrt zatvorio je svoja vrata zbog cjelovite obnove. Povodom zatvaranja, Fondacija Murtić donirala je muzeju u znak zahvalnosti i prijateljstva vrijednu grafiku velikana hrvatskog slikarstva 20. stoljeća Ede Murtića. Unatoč naporima i pripremama za početak obnove, 2021. godina bila je uspješna za muzej. Tijekom godine realizirano je čak 7 izložbi te 2 u gostovanju kod partnerskih institucija, kao i brojne događanja i promocije. Povodom zatvaranja Muzeja za umjetnost i obrt, Fondacija Murtić donirala je muzeju znak zahvalnosti i prijateljstva vrijednu grafiku limitirane edicije velikana hrvatskog slikarstva 20. stoljeća Ede Murtića. Time je ujedno u prostorima muzeja i zatvorena njegova izložba grafika Nove apstrakcije. Zahvaljujemo se na dugogodišnjoj divnoj suradnji, plodnoj, 3 izložbe koliko se sjećam u zadnjih 10 godina koje smo ostvarili zajedno. Ja vam želim jasno brzu i uspješnu obnovu da se vidimo u novom objektu čim prije. Ravnatelj muzeja zahvalio je predstavnicima Fondacije Murtić na doniranoj grafici u nadi da će ponovno biti izložena javnosti u obnovljenom Muzeju za umjetnost i obrt. Svaki put smo stvarili nešto što je posebno, tako je ovaj puta, a i naravno na ovom prekrasnom činu koji simbolički je nešto što nam daje nadu da će se ono što nas čeka, to su povijesno vrlo čudna vremena, biti što kraće i što bolje. Unatoč naporima i pripremama za početak obnove, 2021. godina za muzej je bila uspješna. Tijekom godine realizirano je čak 7 izložbi te 2 u gostovanju kod partnerskih institucija, kao i brojna događanja i promocije. Velike planove imaju i u ovoj godini. Mi smo pripremili jedan program koji smo nazvali MUO u gostima, ili Muzej za umjetnost i obrt u gostima, koji se sastoji cijelog niza izložbi u različitim gradovima, Osijeku, Splitu, Varaždinu, Rijeci, Puli, Trstu, Sloveniji itd. I kasnije, a pripremamo već slične programe i za sljedeće godine, 23. pa smo već u pregovorima sa Italijom, sa Brešom recimo konkretno, pa sa Korejom u Seulu itd. i drugim gradovima u Hrvatskoj, jer muzej plus toga pripremamo uređivanje jednog prostora u centru grada gdje će muzej ostati prezentan i u Zagrebu tokom razdoblja sljedećih par godina dok će trajati radovi na objektu. U siječnju se očekuje i nastavak evakuacije preostalih muzejskih zbirki. Preostaje nam još nekakvih skoro 50, plus biblioteka 100.000 knjiga, plus arhiva, plus ljudi itd. Znači, mi sada zatvaramo da se intenzivno bavimo iseljenjem pod uvjetom da dobijemo prostore u koje ćemo se moći seliti. A s obzirom da smo optimisti, ja se nadam da u proljeće ove godine, paralelno s time se radi na završetku projekata statičke konsolidacije, idejnog projekta itd. i na mnogim drugim projektima. I ako sve bude u redu i sve ide po planu, mi možemo očekivati optimistično, naravno, u proljeće negdje početak radova. A u planu je i objava monografije o 140 godina muzeja. Ja računam da ako sve bude u redu, u sve ove već prije navedene poslove, da negdje krajem 22. ćemo moći očekivati knjiga, monografija, povijesti muzeja, jer to sad više i nije 140, ali tada je trebala biti, bude objavljena zajedno. Znači, evo, danas su došle knjige, prve knjige koje smo objavili zajedno sa školskom knjigom u novoj biblioteci Tezoro,
koja je zapravo publikacija naših znanstvenih i stručnih radova i u toj ediciji će i sljedeće godine, znači izaći knjiga Vulpea i nadamo se monografija. Muzeju su odobrena sredstva za obnovu infrastrukture i zaštitu muzejske građe, od čega gotovo 66 milijuna kuna za izradu projektne dokumentacije i provedbu mjera zaštite zgrade. Osigurat će se radovi osiguranja i stabiliziranja te radovi primarne obnove. U Holandskoj kući u Sisku 29. prosinca točno u 12 sati i 19 minuta, simbolično u vrijeme kada je u godinu dana prije grad pogodio katastrofalan potres, otvorena je izložba fotografija Između dvaju čekanja autora Miroslava Arbutine Arbe. Izložbom ovaj cijenjeni sisački fotograf tematizira posljedice razornog potresa koji je pogodio Sisak. Nakon rujanskog gostovanja u Zagrebačkom muzeju suvremene umjetnosti i Sišćani su dobili priliku razgledati izložbu fotografija pod nazivom Između dvaju čekanja Miroslava Arbutina Arbe. Izložba donosi 82 fotografije koje su nastale u intervalu od nekoliko tjedana, dakle od samog dana potresa, dakle od 29.12. kada Arbe zapravo izlazi iz svoje galerije i fotografira popravljanje štete na zgradi koja se nalazi nasuprot, i u tom trenutku je dakle došlo do tog potresa i to je te prve fotografije koje su nastale dakle u samom trenutku, praktički odmah nakon potresa, su možda i najdojmljivije, jer se na njima vidi prašina, vide se ljudi koji bježe, vide se zgrade dakle iz kojih je padaju materijali građa. I možda, kao što sam rekao, to su možda i najdojmljivije fotografije. Nažalost, Arbe napravio tek nekoliko fotografija. Mislim, i sam potrešen sa tim događanjem. Druge fotografije, dakle, koje su u većini nastale, su tijekom obilaska ovih zgrada u centru grada. Mislim da je Miro prenesao tu neposrednost i tu rigidnost samog događaja onako vjerno, tako da stvarno možete na tim fotografijama namirisati još miris one šute i prašine koja se diže, onaj oblak koji se diže u ovo vrijeme prije godinu dana dizao nad gradom Siskom. Zašto su izložbe ovakve potrebne koje prikazuju katastrofu? Pa potrebne su prije svega da svi mi koji imamo kolektivnu traumu i koji ćemo ju nositi do kraja života na neki način kanaliziramo tu svoju kolektivnu traumu upravo preko ovakvih kulturnih događaja. Zato mislim da je to neophodno bitno da se puno o tome priča, da radimo kulturne događaje na tu temu, jer to je sigurno događaj s kojim ćemo živjeti svi mi koji smo ga proživjeli do kraja svog života. Zato mislim da je izložba bitna. Isto tako mi je zadovoljstvo što možemo reći da smo napravili jednu fenomenalnu fotomonografiju, dakle, koja će ostati na uspomenu, kao uspomena na ovaj potres koji je zahvatio grad krajem prošle godine. Ja vjerujem da vi svi imate iskustva sa samim potresom, da većina tih iskustava nisu lijepa, ali nekako i ova izložba, iako ona prezentira dakle tu štetu koja je nastala u samom gradu, ali ona pruža nekakav optimizam. Meni je pogotovo interesantna fotografija koja Arbe uhvatio dakle radnike koji popravljaju krov na jednoj zgradi tu u Sisku i koji zapravo poziraju, smiju se i kao da zapravo pokazuje ono, evo, pred nama ipak ima nekakva bolja budućnost. Arbutina je dao izniman doprinos nastojanjima da se grad obnovi nakon potresa, budući da je angažiran od strane Ministarstva kulture i medija za fotografiranje štete na kulturnim dobrima grada, kako bi se izradila evidencija štete i kvalitetna konzervatorska dokumentacija. Dakle, te fotografije su već malo detaljnije, pedantnije, hvataju se nekakvi motivi koji su bitni i za dokumentaciju same štete, a ujedno, kao, mislim, što je Arbe i zna, jer stvarno ima iskustva i kao ratni fotograf, kao novinski fotograf, dakle, hvata neke detalje koje možda nama nisu, koje možda mi sami ne bi primijetili, a on kao iskusni fotograf njih hvata, prezentira i daje zapravo jednu sasvim drugu dimenziju o tim fotografijama i samoj šteti od potresa. Recimo, svako od nas ima taj nekakav trenutak koji će pamtiti cijeli život. Nažalost, ovdje kod nas se taj dogodio prije godinu dana i to je jedan trenutak kad ćemo vjerojatno svako od nas znati gdje je bio tog trenutka.
Ko što je Vlatko rekao, ja sam bio ispred fotogalerije, upravo sam se vraćao sa fotografiranja, frendu sam fotografirao kuću koja je nastradala od onog potresa koji je bio dan ranije. U trenucima odmah nakon potresa nastalo je tek 20-ak fotografija, no uslijedio je poziv ministarstva. Radeći za Ministarstvo kulture, za konzervatorski odjel, ja sam uspio ulaziti u te nekakve kuće, u stanove, znači u intimu tih ljudi, i snimao, znači ono gdje su oni živjeli svojih 50 godina i mislili su tu biti do kraja. Međutim, nije se tako desilo i vidjet ćete kad pogledate fotografije da to nisu čiste dokumentarne fotografije, nego tu ima puno više simbolike i nekakvih drugačije stvari koje su zahvaćene. Ti su motivi, iako možda izlaze iz konteksta dokumentarnosti, prema riječima autora izložbe, dio istog mozaika. Jelena Sedak Popovačka je slikarica koja se nakon 15 godina rada po prvi puta predstavila domaćoj publici. Na prigodnoj izložbi posjetitelji su imali prilike vidjeti 29 odabranih djela nastalih njezinom omiljenom tehnikom. U prostoru knjižnice i čitaonice Popovača tijekom prosinca prošle godine bila je postavljena izložba slika Jelene Sedak. Riječ je o prvoj samostalnoj izložbi ove domaće autorice koja je pažnju posjetitelja pljenila posebnom tehnikom kojom su radovi nastali. Sa ovom konkretnom tehnikom sam počela prije nekih 7 godina. Pa u početku sam se divila radovima koje sam viđala na internetu i pitala sam se kako su uspjeli dobiti tako fora efekte. I onda sam počela i sama malo istraživati kako su to napravili i onda sam ja počela isto to raditi. Prikazana djela nešto su manjeg formata, što je posebno zanimljivo. Počela sam raditi kao poklone za prijateljice i onda sam uvijek razmišljala što pokloniti nekome koji ima sve i svi imamo pune kuće svega i svačega i onda je bilo pa možda da to ipak bude neki manji format, da ne zauzima puno mjesta, nego da se može uklopiti u nekakvu priču od prije i da se uklopi ljudima u prostor lakše. No djela su zanimljiva i zbog izbora boja. Uvijek gledam iskombinirati boje koje su malo kontrastnije, tako da to bude više efektnije. Onako, nego, s obzirom da je tako manji format, onda je bitno dobiti tu neku kontraktnost da to malo onako bolje izgleda. Jelena Sedak rodom je iz Zagreba, u Popovači živi desetljeće i pola. No, iako ju kreativnost prati kroz život, ovo je bila prva samostalna izložba. U početku je bilo ko bi to uopće išao gledat, to je samo hobi, i onda je bilo na kraju, a zašto ne? Ističe nam kako je život umjetnika u manjoj sredini jednako dobar kao i u nekoj većoj. No u svemu napominje kako je ključna podrška najbližih. Po početku je bilo a kad ćeš ti stati sa tim slikama, imaš ih već jako puno. Onda kad su čuli da spremam izložbu, onda je bilo, super, samo nastavi. Ovo je prva postavka. Znači, kako je vrijeme prolazilo, tako sam dodavala nove slike. Prva izložba je trebala biti zapravo prije korone, prije onog prvog lockdowna, ali svi znamo šta se onda desilo. Tako da, s obzirom da je bilo odgođeno vrijeme te izložbe, onda sam ja nastavila dalje raditi slike i tako da ih sad ima malo više. Prvi zabilježeni tragovi vezani uz tehniku kojom su nastala prikazana djela upućuju na meksičkog umjetnika Davida Alfaro Siguerasa iz 1930. godine. Potom je zaintrigirala mnoge umjetnike, čak i fizičare koji proučavaju mehaniku fluida, dok je u današnje vrijeme postala široko raširena, te ju koriste mnogi poznati umjetnici, ističe nam Jelena, koja ponekad satima stvara svoje umjetnine. Mislim da nije puno vremena, ali radim ih u kompletu, tako da otprilike ove tri slike su nastale isti dan, a znaju mi oduzeti po 6 sati. Pa znači, prvo se trebaju boje razrijediti, jer da bi se postigao efekt, trebaju biti tekuće, znači u tekućem stanju.
bitna i priprema dosta, znači priprema površine gdje se radi, jer to je malo, kako bih rekla, neuredan proces. Kad se boje razrijede, prije nego što krenem raditi, trebam u glavi znati što zapravo želim postići. Nakon toga ide taj kreativni proces, na kraju, iako imaš ideju kako bi htio da nešto ispadne, nikada ne ispadne tako kako si zamislio. I ovisi o tome da li je dovoljno to što si uspio postići ili treba napraviti još nešto. Naprimjer, ove su bile samo više onako, boja se izlije po platnu, boje se skombiniraju, dok ovdje je bilo malo više manipulacije. Tako da stvarno ovisi od slike do slike. Budući da slike nisu uokvirene, zamijetili smo da se šire i na bočne stranice, a i potpis umjetnice na posebnom mjestu. Htjela sam da potpis ne narušava prednju stranu slike, s obzirom da su one i onako male, tako da je potpis sa strane. Ova marljiva popovačka umjetnica na prvoj izložbi prikazala 29 dijela, no nakon probijanja leda na umjetničkoj sceni spremna je za nove izlazove i izložbe na kojima će svakako pokazati još ponešto. U Muzeju grada Zagreba predstavljena je izložba U životu i smrti, crtice iz zajedničkoga života Bele i Miroslava Krleže. Izložba otkriva intimnu stranu njihova života i dane provedene u vili na Zagrebačkom Gvozdu. Izloženi su memoarski zapisi, novinski članci, fotografije, pa čak i detalji iz njihova dnevnog boravka. Bračni par Krleža svojim je djelovanjem obilježio kulturni i politički život Hrvatske, ali i tadašnje Jugoslavije. Autorica izložbe izdala je i istoimeni katalog kako bi sadržaj izložbe ostao trajno pohranjen. Autorica ste kataloga o izložbi Miroslava i Bele Krleže U životu i smrti, crtice iz zajedničkoga života Miroslava i Bele Krleže. Kako ste zapravo došli na ideju o pokretanju istoimenog kataloga? Znači, u tijeku u Muzeju grada Zagreba postavljena je izložba koja se zove kao i katalog U životu i smrti, crtice i zajedničkog života Bele i Miroslava Krleže. Naime, kad se izložba zatvori, jedino što nam ostaje kao podsjetnik na izložbu je svakako katalog. I ostaje nam u katalogu i priča o životu ovo dvoje znamenitih ljudi. Tako da, zapravo nakon svake izložbe, logičan slijed događaja je da imate i katalog. Izložba obuhvaća brojne stvari iz privatne zbirke Miroslava i Bele Krleže. Dakle, vjerujem da je to sve pretočeno i u katalog. Što se sve može vidjeti na izložbi? Na izložbi se mogu vidjeti mnoge fotografije koje su izložene po prvi puta u javnosti. Također i predmeti iz zbirke, odnosno iz memorialnog prostora Miroslava i Bele Krleže na Gvozdu 23, koji nam je nažalost stradao u potresu i do daljnjega je zatvoren za javnost. Ono što je zanimljivo, predmeti koji se nalaze na izložbi, osobno sam ih vadila iz ladica, ormara, znači ne mogu se vidjeti u memorialnom prostoru, nego su sada ovdje izloženi po prvi puta. Koliko dugo vam je trebalo da život Miroslava i Bele Krleže sumirate ovako kroz nekoliko njihovih privatnih zbirki? Imala sam zapravo vrlo malo vremena. Zbirku sam preuzela od svoje prethodnice u siječnju 2020. godine. Nakon toga znate da se desila pandemija, pa je nakon toga slijedio i potres. Bližila nam se i 40. obljetnica smrti i Bele i Miroslava Krleže, koji su umrli 1981. godine u razmaku od 8 mjeseci. I to je trebalo nekako obilježiti. Nismo mogli to napraviti u memorialnom prostoru na Krleženom Gvozdu 23 zbog posljedica potresa. I odlučili smo to prenijeti dio te atmosfere sa Gvozda i cijelu priču o zajedničkom životu Bele i Miroslava Krleže ovdje u Muzeju grada Zagreba. Moram priznat da je godinu dana malo vremena zapravo da napravite izložbu, ali evo, uspjeli smo. Koje zanimljivosti bi se mogli izdvojiti iz njihova života? Što inače pričate posjetiteljima kada dođu na Vodstvo?
Priča kreće od zapravo vremena kad je Miroslav Krleža prvi puta ugledao Belu, znači kad ju je samo ugledao, to je bilo na prozoru u Otočicu davne 1909. godine. Priča prati njih dvoje kroz zagrebačke adrese na kojima su oni prije živjeli, dok se još nisu, znači, upoznali. I onda prati njihove zajedničke adrese na kojima su živjeli sve do njihovog posljednjeg počivališta na Mirogoju. Kakve su reakcije posjetitelja? Je li iz svih ovih nekoliko mjeseci koliko je otvorena izložba zabilježena dobra posjećenost? Je. Posjetitelji sjajno reagiraju na izložbu. Mnogi koji, znači, pasionirani ljubitelji književnosti Miroslava Krleže dolaze i govore pa nismo znali te stvari iz privatnog života našeg velikog pisca. Zaista sjajno reagiraju. Na izložbi je glazbena podloga. Znači, Miroslav Krleža je obožavao Gabi Novak, pa nam pjeva Gabi Novak. Jako je volio pjesmu Ulica Jorgovana, Darka Domjana. Zatim tu su i Vice Vukov i Krunoslav Cigoj koji pjevaju pjesme koje su pobjedile na Krapinskom festivalu, a to su sve kompozicije iz balada Petrice Kerempuha. Želim još naglasiti zapravo da na izložbi, kad sam birala fotografije, birala sam fotografije na kojima se Krleža smije. A sad nekako iz ovog ženskog ugla moram priznati da ima puno više belinih fotografija i puno više belinih predmeta. Nekako smatram da se o Miroslavu Krleži puno više govori o javnosti, puno se više o njemu zna, dok je Bela nekako maknuta sa strane, nepravedno. Što je posjetiteljima najzanimljivije iz ove cjelokupne izložene kolekcije? Jako su im zanimljive njihove osobne stvari koje su izložene na izložbi, ali tako i nekakve priče o bračnim problemima para Krleža, o njihovoj razdvojenosti. I zapravo većina ljudi nije niti znala da su oni većinu vremena bili jako siromašni. Znači, nisu živjeli u nekakvoj raskoši kao što većina ljudi i pretpostavlja. Kuriozitet je recimo da kad su se vjenčali, budući da su često bili bez novaca, svatko je išao kod svojih roditelja na ručak, jer u početku kad su se vjenčali roditelji nisu se smjeli pojaviti pred roditeljima kao par, nego je svako išao kod svojih roditelja, jer oni nisu spremni bili prijeći preko njihovog tajnog vjenčanja. Nisu znali za to. Evo, znači, to zapravo govori o poprilično teškom i burnom životu ovoga para, koji, usuđujem se reći, i 40 godina nakon svoje smrti još uvijek intrigira hrvatsku javnost. Spomenuli ste i njihov memorijalni prostor koji je smješten na Gvozdu. Stradao je, nažalost, u zagrebačkom potresu. Je li se u međuvremenu nešto pokrenulo po tom pitanju? Postoje li neke naznake da bi obnova uskoro mogla početi? Dokumentacija je pripremljena. Dogovori sa ostalim stanarima koji žive na Krležinom Gvozdu idu u dobrom smjeru i nadamo se da ćemo uz pomoć prijava na europske fondove uspjeti što prije otvoriti zbirku za javnost. Hvala vam puno na ovome razgovoru. Hvala vam. Došli smo do kraja ovotjedne emisije. Novo druženje s vama zakazujemo za tjedan dana, a do tada ćemo studiozno pristupiti aktualnostima iz svijeta kulture. Srdačan pozdrav!